Jedno pitanje, trebalo bi doista malo više vremena na njega da se odgovori, ali pitanje je, jedna naša sestra se pokrila, ali ima osjećaj da je požurila sa donošenjem te odluke i sada jednostavno nije spremna da se nosi sa izazovima, te svoje odluke, živi u nekoj od evropskih zemalja i na kraju kaže, mnogo mi to sve utječe na moju psihu. Izgubila sam samopouzdanje, ne želim izlasti iz kuće, izbjegavam rodbinu, jer ne želim uvijek da se pravdam i tako dalje i i i tako dalje. U svakom slučaju, ovo jeste, da kažemo, pitanje gdje trebamo razmisliti dobro prije što radimo određenu stvar donošenje odluke ja se nosi mahrama jeste, ženi je obavezno da nosi mahramu i treba da požuri, ali isto tako, pogledajte u kakvu situaciju žena može doći da neko nabrzo, hajde pokriji se, hajde jedno predavanje, pokriji se žena i sutra onda uh, kopka se jesam li, nisam radi Allaha radi žena, nisam spremna, stidim se i tako dalje ne treba odugovlačiti, ali isto tako ne treba na nekoga vršiti velik pritisak da se doista pokrije a on nije još spreman da se nosi sa tim. Svakako naše žene dosta puta kažu e, nisam još spremna za toga i tako 50 godina prođi. Dobro mogu biti 50 godina nisam spremna, ali možda mjesec dva, tri dok ojačam, to se može desiti. U svakom slučaju ako se već desilo da se žena pokrila, ja ne predlažem nikako da se više vraća u taj period otkrivanja. To može biti još, znači veća katastrofa i bit će veoma teško sljedeći put sebi reći idem se pokriti. Ali ono što treba u ovakvim situacijama, insan treba da radi na jačanju samopouzdanja na način da kaže pa mene je Allah odabrao, čega da se stidim? Treba da se stidi one žene koje hodaju otkrivene, one koje su nemoralne, one koje i tako dalje. Čega da se, kome da se pravdam? Ako me neko pita zašto, a zašto ti ne nosiš, jel te stid i tako dalje. Mi, mi koji, kad kaže mi, naše sestre koji nose mahramu, ne trebaju dozvoliti da dođu u fazu da se nekome pravdaju. Treba da prebaci loptu na drugi dio igrališta. Čuj, pitate me, zašto sam se pokrila? Zašto se vi niste pokrili? Zar nismo u Mejtefu kod Efendije učili da žena kada postane punoljetna mora da nosi hijab? Ja sam ispunila ono što traži od mene moj gospodar. Hvala Allahu pa me je probrao, pa me je odabrao. Hvala Allahu kada, kada me je počastio da svojim svoju krunu. Biću dokaz protiv svih ovih evropljana koji me vide da nosi maramu. Neće moći sutra na sudnjem danu kazati... Ja, mi nismo znali da ima neki hijab. Jeste, fate, svaki dan tu da išla u supermarket, jesi li je vidio? Jesi. E sad nemaš dokaz. Pa će naše sestre pod hijabom biti dokaz na sudnjem danu protiv onih koji kažu nismo znali za hijab. Treba da bude žena, znači puna samopouzdanja, Počašćeno od Allaha te Varkete Ala, odabrana od stotina i hiljada pa i miliona žena, Allah tebe odaberi i kaže: "Otvori tvoje srce da nosiš mahramu i tako dalje." Tako da žena treba da osjeti slast, zadovoljstvo da je Allah počastio, odabrao, uputio svaki novi izlazak iskuči kada žena nosi mahramu je grijeh, a svaki novi izlazak iz pod mahramom je, ako Bog da nagrada. Pokornost uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala na takav način ne dozvoliti da nekome se pravdamo. Radim to, uradila sam to jer to od mene traži moj gospodar. Moj gospodar je sveznajući, on zna što mi je to naredio. Nije mi naredio nešto što ne mogu. Mogu i koriste u tome i meni i mojoj porodci, i mome društvu. Tako da, ne dozlazi u obzir da se žena, znači, otkriva, nastaviti, jačati, boriti se. Nema Boga mi bez borbe ništa. Iako I ja koji nosim bradu, i žena koja nosi hiđav i žena koja nosi nikav, mora biti tu neki prozivanja, neki buljenja, neki gledanja, ali se insan treba izdignuti iznad svega toga.